Dobar dan, zahvaljujem svima što ste došli. Na današnjoj presici htjela sam dati jedan odgovor na pitanje zašto Andrej Plenković lažima i uvredama demontira institucije. I time želim upozoriti na jednu praksu koja traje već neko vrijeme, a to je da Andrej Plenković putem HDZ-a i satelita provodi zloupotrebu položaja, koristi svoju političku moć i politički utjecaj na način da krši Ustav, ali ujedno krši i zakone, i time institucijama oduzima smisao i svrhu njihova postojanja. A ovim dodatnim lažima i obmanama dodatno te institucije slabi kako bi ugušio svako talasanje i otpor koji bi ga mogao koštati gubitka vlasti. Možda bi ovog trena bilo prerano reći da su takvi politički procesi i tendencije koje gledamo tihi uvod u diktaturu, ali kao zastupnica imam pravo i imam dužnost upozoriti da ovakvo potkopavanje vladavine prava predstavlja udar na državu. I to je opasnost za građane, a ne za opoziciju. Imamo predatore na vlasti. E sad, ovakvu optužbu mogla bi dugo i naširoko elaborirati, ali kako presica ne bi predugo trajala, navest ću samo tri primjera. I počet ću sa prošlotjednim aktualnim prijepodnevom, ali na način da ovog trena stavim po strani one riječi koje je Andrej Plenković uputio meni, već želim ukazati da u ovom sazivu, u 10. sazivu Hrvatskog sabora, Andrej Plenković ne odgovara niti na jedno zastupničko pitanje bilo kojeg oporbenog saborskog zastupnika. A zastupnička pitanja su i ustavna kategorija i poslovnička kategorija koja postoji upravo zato da se demokraciju zaštiti od demagoga i od autokrata. Pa takvo ponašanje Andreja Plenkovića zapravo predstavlja oduzimanje prava građanima da imaju svoje predstavnike u Hrvatskom saboru i time se zapravo obezvrijeđuje njihovo pravo glasa. Nadalje, u pokušaju da Andrej Plenković mene osobno difamira, izrekao je u naknadnim obraćanjima medijima čitav niz neistina o radu jednog nezavisnog antikorupcijskog tijela u petogodišnjem mandatu. Ja ću sada podsjetiti hrvatsku javnost da su se izvješća Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa o njihovom radu od 2013. do 2018. godine pravovremeno raspravljala u Hrvatskom saboru i bila su redovito usvajana, i to čak i glasovima HDZ-ovih zastupnika. Za razliku od izvješća Povjerenstva Nataše Novaković, koja nažalost nikada nisu došla na dnevni red do trenutka do kad je zapravo to već bilo potpuno nebitno i prekasno. Dakle, toliko o tome da nisam znala primjenjivati jedan zakon kao što to Andrej Plenković kaže. Nadalje je neistina da su sve odluke pale na upravnim sudovima. Nisu. Upravni sudovi i prvostupanjski, ali isto tako i Visoki upravni sud, godinama su dosljedno potvrđivali praksu povjerenstva. Sve do odluke Ustavnog suda u predmetu Tomislava Karamarka, koji je zapravo potvrdio sve činjenice koje su utvrđene u tom predmetu, one nikada nisu niti bile sporne, ali je Ustavni sud problematizirao ovlasti povjerenstva. A nakon toga su i te ovlasti ukinute samim zakonom, i to s jednim jedinim razlogom i jednim jedinim ciljem, kako se ne bi preispitivali i dovršili postupci koji su se već u tom trenutku vodili protiv samog Andreja Plenkovića. A ja ću sada vrlo otvoreno Andreja Plenkovića pitati i pozvati da ako doista smatra da načela djelovanja nisu nešto što su dužnosnici dužni poštovati u svom političkom radu i djelovanju, da naprosto vrati mandat. Da vrati mandat. Jer je upravo on bio taj koji je na stranačkom skupu HDZ-a rekao da politička stranka ne može biti talac jednog čovjeka. Zbog famoznog slučaja konzultantica. A danas imamo situaciju da je čitava Hrvatska talac Andreja Plenkovića.
I za kraj, najvećom opasnošću za dobrobit Hrvatske smatram degradiranje i poništavanje uloge Hrvatskog sabora, koji je sveden samo na vladajuću glasačku mašineriju koja se održava uz pomoć preletača i žetončića. I sada smo već došli do točke da se u Hrvatskom saboru ne može na vrijeme zaustaviti raspravljanje o primjerice izvješćima za obranu za 2020. i 2021. godinu koja su upućena u saborsku proceduru suprotno odredbama i obavezama Zakona o obrani kojim je propisano da se na izvješće vlade mora zatražiti prethodno mišljenje predsjednika države. Dakle, nije cilj političkog djelovanja bilo kojeg političara to da se bavi tričarijama. Mislim da je naša primarna dužnost to da osiguramo da nam država institucionalno funkcionira. A na ugrađene slabosti tog našeg sustava, od loše skrojenih odredbi Ustava pa do nemoći raznih nezavisnih tijela i institucija i ugrađenih deformiteta u njihovom radu, govorimo doslovno prvog dana svog političkog djelovanja. Stoga smatram da bi nekakav programski cilj okupljanja, dakle ne formiranja koalicija, već započinjanja dijaloga svih političkih grupacija trebao biti fokusiran na to da naprosto izgradimo državu koja je sada institucionalno nedovršena, a time i slaba. I zbog toga su svi naši građani obezvrijeđeni i nemoćni u ostvarivanju svojih ustavnih i zakonskih prava. Evo, hvala.